Hvaljeni Isus i Marija, poštovani gledatelji. I danas vam donosimo jedno osobno osvjedočanstvo vjernika laika o svojem vjerničkom hodu, življenju vjere u svojoj obitelji, na poslu, u školi i politici, progovorit će nam Ivica Suvalj. Dragi Ivica, dobrodošli. Hvala što ste me pozvali. Evo, za početak recite nam tko ste vi, tko je Ivica Suvalj? Jako zanimljivo pitanje, u biti uvijek je čovjeku nekako malo teško govoriti o samom sebi. Tko je Ivica Suvalj? Ono što bi na prvo rekao da sam, čovjek koji živi u Koprivnici, radi, provodi svoje dane i pokušava svaki dan ispuniti dobrim stvarima. Rodom sam iz Bosne. Još prije rata sam krenuo u sjemenište u Zadar, u Zmajević. To je bilo 90. godine i onda su bila ta poratna zbivanja, tako da sam i u Zadru završio sjemenište i krenuo sam prvu godinu bogoslovije Sarajevske, koja je tad bila izmještena u Bolu na Braču. Kad sam vidio da nije svećenički poziv ono što ću ja biti u životu, napustio sam bogosloviju i onda sam se upisao kao student teologije u Zagrebu. I gore sam upoznao i svoju suprugu i tako da sam se 2000. oženio i od tada živim i radim u Koprivnici. Već godinama sam u župi Alojzija Stepinca kao djelatni i aktivni član župne zajednice. Sada radim u školi, to je u stvari Centar za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Podravsko Stunce. S tim da sam prije još radio i u tu jednom mjestu u Drnju, Peterancu, radio sam čak i u gradskoj školi, a jedno vrijeme sam čak bio i odgajatelj u Domu za nezbrinutu djecu Svitanje. 3 godine, tako da je cijeli moj radni životni put vezan uz odgojno-obrazovni sustav i rad sa djecom. Osim što ste vjeroučitelj, uključeni ste i u politiku. Kako ste se na to odlučili? Pa, već sam član gradskog vijeća u Koprivnice, sam već 6. godinu za redom, 2. mandat sam sad. Ono što mislim i što bi politika trebala biti, ako to zvuči malo već izlizano, politika bi stvarno trebala biti na službi čovjeka. I to mi je bio prvotni motiv. Sad, da kažem što je okidač bilo, i mislim da bi to bilo zgodno podijeliti sa gledateljima. Okidač je bilo što u tom trenutku doslovce naše ministarstvo za neke studente koji su završili tamo neki studij, ali nije to još bilo verificirano, rekli pa mogu otići raditi u hrvatsku dijasporu vani. I onda sam se ja mislio, pa je normalno da odškoluješ čovjeka u Hrvatskoj i da mu preporuku daješ da ide raditi van. I nekako to mi je bio nekako okidač da se uključim u politiku. I ono što mene u toj politici nekako najviše vodi, Martin Luther King je rekao jednu prekrasnu izreku, pokušat ću parafrazirati jer je ne znam baš citirati, kao kukavičluk pita jer to teško, populizam pita je li to korisno, a savjest pita je li to istinito. Doće vrijeme kad nešto što ćemo reći neće bit će teško, neće biti lako, neće biti popularno, ali mora se reći zato što je istinito. Evo i tako da sam ja tu politiku stvarno doživio kao nešto borba i djelovanje za korist građana grada Koprivnice, prvenstveno tu, ali kako se kaže, djeluj lokalno, misli globalno. Evo, tako da mislim da je vjerniku definitivno mjesto u politici jer se zalažeš za dobre stvari. Spomenuli ste da je politika borba. Jel vam se čini da nekad vjera koči uspjeh u političkom životu ili baš naprotiv? Ja bih rekao da vjera dapače može pomoći u tom nekom političkom djelovanju, jer se često puta događalo, bar meni, da možda se očekuje da reknem jedno, jer je, populistički, jer će doći dobro, ili ići liniju manjeg otpora, zato što se onda ne moraš izlagati, a vjerujte mi, kroz ovih 6 godina često puta sam na tim društvenim mrežama i na lokalnim medijima bio pod navodnike seciran i krivo optužen, ali vjera ti daje taj tvoj neki čvrsti stav. I na kraju krajeva pa sam Isus kaže, na početku Isus kaže, gledajte, pa ne obećava vam nešto lagano, lagodno, život vam je takav. Život je taj u politici u biti cijelo vrijeme borba, ali ta borba vjera ti još daje veću snagu da budeš ispravan. Naravno, koliko ti misliš da jesi. Često puta ne mogu ja sa sigurnošću reći da je svaki moj stav ispravan, a pokušavam ga korigirati kroz razgovore s ljudima koji znaju više od mene i pokušavam ga kroz taj svoj vjernički život uvijek kroz tu prizmu svoje djelovanje usmjeravati. Mislim da vjera dapače pomaže da čovjek ispravnije gleda i kroči tim jednim političkim svijetom.
Radite u centru Podravsko sunce. Kako je raditi u toj školi, svjedočiti vjeru? Prva stvar što meni padne na pamet kad spomenem taj centar je druga obitelj. Ali zbilja, to je sad bez kakvog pretjerivanja i preuveličavanja. Mi imamo negdje oko 110 djece s kojima ja radim. Imamo još oko 20 djece koji su stariji i oni nemaju nastavni program, već to se zove radna produktivna aktivnost. To je jedan centar čiji su kapaciteti zbilja sad popunjeni, ali gdje ne doživljavamo samo djecu dok su u školi, nego su mnoge njihove sudbine i protkane kroz cijeli naš rad. Znači, komunikacija sa roditeljima, sa udrugama, često puta mi učitelji proživljavamo njihove probleme više nego što se to može u redovnoj školi, jer je manji broj djece i djeca su sva sa oštećenjima, znači sa poremećajima koji su, znači, djeca sa poteškoćama u razvoju su to. Ali tamo doći u tu školu, ja za sebe mogu reći, ja dolazim s pjesmom i odlazim s pjesmom. Jer to je drugačije, to nije samo predavanje vjeronauka da ti ispredaješ vjeronauk. To je nekad i zagrljaj, to je nekad i valjanje po podu s njima, to je nekad i jedenje s njima i igranje. To je jedan, evo, baš život koji te onako ispunja. Taj posao ispunja kao takav. Spomenuli ste da ste išli u sjemenište, ali kako je uopće počeo vaš vjernički hod? Pa, odrastao sam u jednoj brojnoj obitelji gdje su, ja bih rekao, nakon ljudi sa sela koji su živjeli svoju vjeru na način na koji su to mogli i razumjeli. Znači, svakodnevni odlazak na misu, sudjelovanje u župnom životu i u župnoj zajednici prema mogućnostima, prema sposobnostima. Nakon, evo, imao sam dobrog svećenika koji je stvarno oduševljavao nas i ministrante, bio sam ministrant i evo, odlučio sam na njegov nagovor otići u sjemenište. I moram reći da su mi te 4 godine sjemenište, ja bih rekao, najbolje razdoblje moga života koje me formiralo i koje me usmjerilo u daljnjem mom životu, naučnom radu, odgovornosti. Ali kad sam shvatio, jer samo riječ sjemenište kaže to sjeme, da li će se u nama razviti to sjeme da postanemo svećenici, evo, ja sam tako odlučio da ja ne bih mogao biti svećenik, tako da sam i napustio. Ali taj neki vjernički život je uvijek bio pristan u mojoj obitelji od malih nogu i neprekinut je do danas. Nije to bilo neki spektakularnih vjerničkih doživljaja i to. Znači, nema neki trenutak koji biste opisali kao susret sa živim Bogom? Pa ja nemam tako neki specijalni trenutaka. Iako je cijeli moj život u biti jedan hod, ja bih rekao, napredovanje u toj blizini ispoznavanje Boga kao stvarno Oca. Sad ću podijeliti s vama, kad sam počeo studirati bogosloviju, pa je bio jedan predmet uvod u kršćanstvo. I uvod jedne knjige, baš je lijepa slika opisana. Kaže, mi vjernici se nalazimo na dasci naše vjere, a pored nas je ocean sumnje. Mi neprestano tu svoju vjeru obnavljamo i siguran sam da u tom svome vjerničkom životu imamo i trenutke kada doslovce smo zaognuti tom Božjom milošću i sve, ali ima i trenutaka kad se možda mi lagano odmaknemo od Gospodina svojim životom ili jednostavno svojim nekim nemarom i opet se uvijek na toj nekoj dasci držiš se grčevito, oko tebe je ta sva sumnja neka, ali to je naš vjernički put. Na kraju, opet ja na kraju krajeva, po evanđelju, posljednja večera, 3 godine su bili s Isusom pa su ga zatajili. Pa su ga ostavili. Nismo mi ništa bolje od apostola. Često puta smo tu uz Gospodina, često puta ga ostavimo i odmaknemo se od njega. A što vam pomaže u tim trenucima sumnje ili odsutnosti Boga? Pa pomaže redovit vjernički život i prakticiranje vjere. Ja ću reći definitivno da dođu trenuci duhovne suhoće. Otići na ispovjed, redovito odlazak na ispovjed, sakramentalni život. Nekad, mislim, to znamo iz ispovjedi, iz duhovnih nagovora, bez obzira što nekad je teško, jednostavno znaš da će proći to razdoblje jer sam imao iskustvo kroz život stvarno Božje blizine i znam da On je živi Bog. Iako se ja odmagnem od njega, znam da me čeka. I onda ti nekad u tim baš trenucima, ja bih rekao, sjedne i evanđelje gdje baš dođe dobri pastir ili milosrdni otac. Pa ta slika milosrdnog oca, koliko puta sam se samo
razmišljao o njoj, pa Bog te čeka. Neprestano te Bog čeka, bez obzira gdje si ti bio, važno sam reći, evo me tu sam. Biste li s nama možda podijelili neki trenutak Božje providnosti u vašem životu koji ste prepoznali? Jedan, možda meni najdražih trenutaka se dogodio na katedrskoj školi. Za vjeroučitelje svake godine se organizira katedrska škola i sad ću spomenuti sestra Ozana Krajačić je držala nama duhovni nagovor od 45 minuta. I taj duhovni nagovor je meni bio važniji nego sva ostala predavanja na toj katedrskoj školi, jer je ona spomenula onaj biblijski tekst: blago čovjeku koji se uzda u Gospodina. On je kao stablo pokraj vodite kućice. Naiđeš ga, ono ne vene. Uvijek plod donosi. I tad je ona pitala nas vjeroučitelje, a gdje je vaše korijenje? Iz čega vi crpite snagu? Crpite li snagu iz svojih spoznaja, iz interneta, iz društva, iz župe ili iz, ne znam, nija iz ljudi, ili crpite snagu iz Gospodina? Moram reći da taj biblijski tekst se neprestano vraća u moj život i da u teškim trenucima života je bio kao neki smjerokaz dalje. Pa gdje ja crpim svoju snagu? Unatoč tome, unatoč svoje grešnosti, slabosti, svojim ljudskim manama, pa znam da mi Gospodin Otac i tu crpim svoju snagu. I onda čovjeku je definitivno lakše ići kroz život. Prije 6 godina preboljeli ste zloćudnu bolest. Kako je to izgledalo? Kako ste se nosili s time? Da, prije 6, već ima tome više, skoro 7 godina, sam imao rak limfnih čvorova, non-Hodgkins. Sama spoznaja da imam tu bolest je prvi dan bilo šok. Zašto ja, kako ja, ne znam. Vodiš uredan život, ne pušiš, ne piješ, igraš, bavim se sportom i sve. To je bilo prvi dan i ono šok, nevjerca, kako imam veliku obitelj, pa teško je palo svima. Ali drugi dan je bilo pitanje, pa zašto ne ja? Zašto sam ja bolji nego netko drugi? Zašto bi netko drugi se trebao razboliti? Po čemu sam to ja poseban? I onda je tu krenulo, znači imao sam 8 kemoterapija i to je, hvala Bogu, sve se riješilo u roku od 6 mjeseci. Što sad kad gledam sa tom retrospektivom je meni to malo nevjerojatno. Mislim se pa sam ja uopće imao rak i bolovo od svega toga. I kad sam bio na zadnjoj kontroli, idem redovito u Dubravu na kontrolu, baš mi je ovaj doktor rekao da je taj rak jako agresivan i da se vrlo brzo od njega može umrijeti ako se prošije, ako se na vrijeme ne otkrije i da nije to bilo toliko bezazleno koliko sam ja mislio. Ali ono što je meni važno u toj mojoj bolesti, ja stvarno se nisam bojao bolesti u smislu da li će biti smrt ili ne. Smrt ili život, zdravlje ili bolest, ako prihvaćam dobro, pa prihvaćam i ono što nije toliko dobro. Ja znam da u tom trenutku bilo je 2 male djece, sad je 3. U tom trenutku joj što bi bilo kad bi bilo joj, što će biti s mojom djecom i tako dalje. Ali znam da Bog ima neki plan u svemu tome. I taj strah je nestao. A onaj tekst isto što sam spomenuo, blago čovjeku koji se uzda u Gospodina. U tom trenutku me možda to najviše nosilo. Pa čekaj, pa di je moj korijen? Čega se ja bojim? Pa tu sam u Gospodina i nije me strah, što kaže Pavao, meni je smrt dobitak. Ne mogu ja sad reći da bi ja volio umrijeti. Jasno, ali se ne bojiš te smrti jer znaš da ideš na mjesto u biti koji želiš osvojiti ili zaslužiti pod navodnik ovim svojim životom. To kraljestvo nebesko. Tako da i sam taj susret s bolešću je meni bio težak, a s druge strane i veliki blagoslov. Jako važna stvar koju sam ja shvatio s tom bolešću i što mi je stvarno, ja bih rekao, najveći dar u svemu tome, shvatiš koliko si prolazan. Shvatiš koliko si u biti u ovom svijetu stvarno prah na tezulji. Jer ja sam u župi ovdje bio jako aktivan u svojoj župi. Vodio dječji zbor, prvopričasnici s krizmanicima, surađivao sa župnikom na svim tim poljima gdje je moja pomoć bila potrebna. Kad sam obolio od raka, morao sam biti kod kuće u karanteni. Sve se odradilo bez mene kao da me nikad nije bilo. U školi je došla vjeroučiteljica koja je, ja bih rekao, potpuna suprotnost od mene, karakterno.
Odradila je sasvim dobro te sat u školi, djeca su i dalje završila vjeronauk, znači život teče dalje. I to kad se posvijestiš, prolazan si, koji je smisao onda ovog života? Pa živjeti iz dana u dan, uživati, ja bih rekao u tom životu, naravno u skladu sa vjerskim i moralnim načelima, i pustiti. Pa Bože moj, svaki dan ima, što kaže Isus, šta se brinete za ono sutra? Pa i ptičice nebeske, niti žanju, niti siju, pa opet nijedna ne padne bez bez Božje volje. Pa čega se vi bojite? I stvarno čega se mi bojimo? Možete li nam malo više progovoriti o sebi kao ocu? Kako prenijeti djecu i vlastitu vjeru? Sveti Franjo kad je slao svoje braću da propovijedaju, rekao je: odite i evangelizirajte. Ako trebate, nekad nešto i progovorite. Ja mislim da je najbolji primjer prenošenja vjere upravo živjeti tu vjeru. I da je vjera i ljubav, da su to dvije stvari koje se ni na kakav način ne mogu natjerati, niti ni na kakav način da se silom to primjeni. Ja ću uzeti primjer ovdje iz Župe. Ja već godinama prvopričesnicima pripremam prvopričesnike. I kad roditelji dođu i na prvom roditeljskom sastanku, kažem roditeljima, to je vaš izbor. Vjera treba biti vaš izbor, ne samo nešto da se odradi. I nema tu tjeranja na silu. Isto tako i obitelji. Kad idem sa djecom na misu, pa idemo djecu zahvaliti Gospodinu, idemo reći Bože hvala ti za ovo što je prošlo. Na kraju krajeva idemo zamoliti Gospodina da nam pomogne u školi, da nam pomogne lakše, da nam bude bolje. Znači uvijek je ta vjera kao misa je mjesto susreta s Gospodinom i to se polagano djeca uči. Naravno da moje dijete koje sad ima 5 godina, jedno je 4. razred i jedna curica ima 1. srednje, sve to ima znači svoje zakonitosti odrastanja u vjeri. I oni sad, ja vjerujem da oni u tim svojim glavicama, no koliko mogu spoznaju i žive to. Naravno da se nekad ne ide djeci na misu. Ali evo, potakneš ih na neki način, idemo obiteljski, pa i možda daš neki zadatak, pa ovaj se uključi ministranti, pa će ova pjevat, pa ne znam, ova mala stoji tamo uz mene, pa mi pojačava gitaru ili sve je to po meni odgoj u vjeri i rast u vjeri. Djecu približi da znaju da je vjera stvarno i da je ta misa u biti susret sa Božjom riječju koja nas može oblikovati i formirati. Slijedeći Krista, suočavate se sigurno s nekakvim izazovima. Kako se s njima nosite? Koji su to izazovi? Izazovi su nama vjernicima svakodnevno pred našim očima i pred nama. Mi ne možemo pobjeći od ovog svijeta u kojem živimo. Znači od izazova današnjeg svijeta, što kaže Isus, vi jeste u svijetu, ali niste od svijeta. Suočavamo se na najbolji način kako možemo, znači koristeći tu vjeru koju nosimo u sebi. Ali naravno da često puta padnemo po tim izazovima. Da to sad, često puta mislim da mi ljudi i taj dio vjerski doživljamo, sad će nama vjera u svemu pomoći. Pa često puta padamo, pa neprestano padnemo u tom svom nastojanju slijedjenja Krista. Kako sam rekao već u početku, osjećam se često puta kao izgubljeni sin. Odem od Gospodina, pa me stid. Sad bi ja sliku to pa te stid i onih ljudi koji će te vidjeti i oni ljudi koji su doživjeli te tvoje propuste. Ko što je u ovoj evanđeoskoj prispodobi, ovaj brat koji govori, aha, ti se vratio, ili možda ove sluge, evo ga, vraća se. Ali znam da me dobri otac čeka. I bez obzira što ti izazovi postoje u životu i bez obzira što znam da smo svi mi nesavršeni u svome vjerničkom životu, ali Bog je taj koji te čeka, dobri otac. I svaki taj izazov u biti, kako proživljavaš ga iz dana u dan i to je to. Molitva koliko je važna u vašem životu? Molitva je u biti neprestani razgovor s Bogom. Znači, molitva nije samo nešto, ja je bar tak ne doživljavam, što ću ja ustati pred križ se izmolit se ili ne znam, navečer prije spavanja. Molitva je prisutna kroz cijeli moj dan. Da li sa kratkim zazivima, da li kad idem u autu pa ugasim radio, pa pričam s Gospodinom i onda bojim se da me neko ne vidi na semaforu. Evo ga priča sam sa sobom. Važno je itekako. Baš predavanje Bogu neprestano,
I ono, Bože, evo me, znaš kakav sam, pa radi sa mnom ono što misliš da trebaš i da možeš i daj mi svoga duha svetog da ja znam u određenim trenucima odreagirati onako kako bi trebao. A sakramentalni život, sveta misa, redovita ispovijed, koliko je to važno, takozvana praktična vjera? Izuzetno je važno. Opet ponavljam, nema nas nikog savršenog, ni jednog vjernika na svijetu, onda bi nam se dizali oltari i pogriješimo, svakodnevno griješimo i mislim da taj odlazak redovito na svetu misu, ali redovita ispovijed čovjeku daje snage da se popravlja, da bude bolji i da živi po Božjemu. Jer koji je nama cilj života? Postići kraljestvo nebesko. Nama vjernicima je to cilj. I onda svo to naše vjerničko djelovanje ili sakramentalni život jest upravo to. Želim postići kraljestvo nebesko, a imam instrumente. Bivši župnik naš je jako dobro rekao i tam je slika fantastična. Kaže, pa mi vjernici smo ko zgrada, kuća, imamo svu instalaciju. Imamo struju, imamo vodu, imamo telefon, znači imaš sakramente, imaš sve. Pa daj se prikopčaj na taj izvor, a taj izvor je Gospodin. Znači, treba se prikapčati neprestano na te sakramente, pogotovo ispovjedi misa. To su najvažniji sakramenti koji nam pomažu u tom našem životu, u tom vjerničkom rastu. Još je 30 dana Korizme pred nama. Imate li kakvu poruku za naše gledatelje kako da prožive ovu Korizmu, kako da se pripreme? Ja bih ispričao za tu kao poruku jednu priču koju sam ja nedavno dobio putem elektronskih medija i to mi je fantastična priča. Ja ću je ovdje ispričati. Jedan profesor, završavajući sat, pitao je studente imate li kakvo pitanje za mene. I svi već ustaju, jedan se student digne i kaže profesore, koji je smisao života? Ovi studenti koji su već stavili torbu na rame, malo se okrenu, posmijehuju se i profesor misli da se ovaj zafrkava student, ali vidi da ovaj ozbiljno misli i čeka odgovor. I sad profesor izvadi novčanik i komadić razbijenog ogledala, veličine novčanice. I kaže, gledaj, dok sam bio dijete, bio je rat i naišao sam na cesti na komadić ovog ogledalca koje je od nekog velikog razbijenog ogledala bilo. Kako nismo imali igračaka, počeo sam se igrati, lovio zrake sunca i skužio sam da mogu bacati tu svjetlost u tamne neke prostore, u neki podrum, u neki sobu tamo preko puta i tako. I ono što mi je u životu dječjem bila igra, poslije sam shvatio da bi u biti trebao biti moj život. Ja sam komadić nekog velikog ogledala. Moj je smisao života gdje god mogu baciti neko svjetlo. I ako bi tako ljude potaknuo da i oni bacaju komadić svjetla, svima bi nam bila bolje. Evo, mislim da bi to trebala biti, evo to je moja poruka, da pokušamo biti svjetlo, da pokušamo unositi svjetlost, radost, dobrotu, ljubav među ljude s kojima živimo. Ivica, puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Dragi gledatelji, nakon ovog predivnog svjedočanstva preostaje mi da vas pozovem da i za tjedan dana budete s nama. Do tada srdečan pozdrav.